Velika pitanja mogu se postaviti na razne načine, a to je zapravo uvijek jedno te isto pitanje, pitanje smisla. Danas ga se sve manje postavlja, a Robert Tore, psihijatar i autor nekoliko knjiga, sažeo ga je ovako. Ima li života prije smrti? Tijekom života se mijenjamo, doživljaj gube žestinu, a pogotovo u vrijeme simuliranih stvarnosti. No, jedna težnja ne bljedi. Kako živjeti autentični život u njegovoj punini? I što nas u tome koči? U pronalaženju vlastitih odgovora potrebno je odbaciti neke društveno već zadane odgovore. Kako je to napravio Robert Tore, saznat ćemo na mjestu gdje odgovori nisu naprijed zadani. Na rubu znanosti. Dobro večer. Robert Tore je psihijatar i autor nekoliko knjiga s područja psihijatrije, ali rekao bih i sa područja koja malo nadilazi psihijatriju. Dobro večer. Dobro večer. Evo, danas pričamo o temi ili možda zbiru tema koje sve vode u jednu temu. Vidjet ćemo i sami kako to nije baš toliko na prvi pogled jednostavno, koju ste saželi pod pitanjem ima li života prije smrti. I to je svakako jedno pitanje koje se često nameće ljudima s obzirom i na to da... kako bi se reklo, kvantiteta nekad i ne prati kvalitetu i tako dalje. No, da bismo negdje krenuli u zapravo području koje više pomalo čak i filozofsko, pa i egzistencijalističko i tako dalje, ali da nikog ne uplaše te riječi, ja sam ih tek nedavno naučio. O čemu zapravo, kako vi vidite vašu knjigu, o čemu je ona u stvari? Ona se bavi tim mojim najvažnijim cjeloživotnim pitanjem koje mene ganja i progoni od 20-ih i na koji sam skupio snage, a ja mislim sad i vjerodostojnosti u 55. da dadem neke sinteze, da položim iz sebi, Bogu i narodu, nazore i račune o životu kao cjelini na razini cjeline. Ima li života prije smrti proizlazi iz intuicije, osjećaja koje me proganja od djetinjstva na mladenaštva, da postoji bez sumnje, postoji veliki trenuci života, orgazmički trenuci, trenuci razgaljenja, trenuci stopljenosti sebe sa bistvenom cjelinom, trenuci kada takozvana vječnost ulazi u vrijeme, najčešće u trenutak i taj trenutak prođe. Kažem, balon se napuhne, poleti, ispuše se i padne, ali taj let je ono što ostaje u sjećanju, tako se duboko utisne da i poslije, kad zapravo više nisam siguran ima li života prije smrti u velikim razdobljima svog života, kad više recikliram, životarim i neki oblik životnosti imam, ali ni sjena onim trenucima kad sam svoj i pravi, kad sam ja poklonim sa osobinu života, da se probam rememorirati te trenutke. Oni su bili rijetki, ali po njima je ravno život i ovdje ih pokušavam potpuno artikulirati, iščistiti i vidjeti u kojoj mjeri su oni bili moji i kako to subjektivno iskustvo pročistiti i prenijeti prema intimi i tuđe subjektivnosti. Ovdje iz niza u niz tih kratkih poglavlja se o toj temi razgovara na zapravo način koji zapravo glasi, mogu bi ga sažeti u pitanje, što stoji na putu da bih ja opet imao taj doživljaj kao onda ili zašto sam ga onda imao i što me nekako ometa u tome. I sad tu kreće, rekao bih, nekakva... Ljuštenje slojeva. Tako je, ljuštenje slojeva. Kako je Dustin Hoffman to u jednom filmu rekao, svaka razina kad makneš ostaje neka druga. Pa krenemo kroz neke od tih tema. Recimo, u jednom poglavlju se bavite pitanjem nečega što bi kao trebao biti prirodni stav ako uopće postoji, pitanjem toga što uopće jest svjetonazor, je li ono što se obično misli kad ljudi kažu, jer često puta smo izgubljeni u značenjima riječi, a ne da se razumijemo i tako dalje. To je priča o tim društvenim maskama i zapravo kakva takva perspektiva oslikava onda čovjeka u tome. Znači, u kakav mi zapravo svijet ulazimo, s kakvim pravilima i gdje se tu nalazimo mi ili se ne nalazimo? To je prvi početni intuitivni nalaz ljudske bačenosti, da mi naprosto jesmo, ukrcani smo, nismo htjeli biti, nismo mogli ne biti, nismo mogli ni birati ni kada, ni kako, ni u kojem kontekstu ćemo biti bačeni, utjelovljeni u ovo meso, u ovo trajanje, u ovaj kontekst. I ono što naše prvo nalazimo, ja zovem prirodnim stavom, zapravo čovjek je sve samo ne biće prirode, sva druga živa bića mogu živjeti u
u prirodi, a čovjek ne može preživjeti, nije ekipiran za preživjeti u prirodi, njemu kao ekstenzija je potrebita kultura, ljudska zajednica, odnosno ništa u čemu se on rađa nije prirodno. Iako on to zadobiva u kontekstu u kojem je rođen, pa je prirodno da čovjek koji je rođen u Portugalu, Portugalac, a on za to nije ekipiran, da je stjecajem kontingentnih okolnosti rođen u Indiji, bio bi Indijac. Tako da mi se svi rađamo unutar prirodnog stava. Mi smo prvo nesocijalizirano, psihotično, retardirano ništa, a onda postajemo otuđeno nešto unutar našeg prirodnog stava. To je spasonosno otuđenje kroz koje mi ne dobivamo svoje pravo, ja, ali postajemo jedan žetončić u društvenim igrama. Dobijamo svoje društveno ime u simboličkom poretku. Pounutrujemo svjetonazor matične zajednice, nesvjesni toga. I utoliko je prirodni stav, njemu ne trebaju ni propitivanja, ni pitanja ima li života. Njemu je sve jasno, zatvoren je propitan. Njegova samoočiglednost proizlazi iz samorazumljivosti i nepropitanosti. U tom smislu mi možemo reći da ne postoji idealno društvo u kojem bi ljudi mogli preskočiti taj prirodni stav. I idealna komunikacijska zajednica, ako je možemo zamisliti, opet bi ljudima koji su njoj rođeni padali bi i u nju kao prirodni, kao kontekst prirodnog stava, kao jednu i postojali bi kao jedna neosmišljena, neosvještena egzistencija. Znači, to je u stvari zapravo detektiranje činjenice da postoji nekakvo lažno ja društvene maske i da zapravo ljudi nisu toliko autonomni koliko misle, već ispunjavaju očekivanja nekakvih ponašanja za određene uloge. Mislim, postoji složena struktura društva u koju mi samo ulazimo na prazna mjesta, čak i prije nego što uđemo, već smo skriptirani. Već postoji mjesto za nas, ime, prezime, očekivanja, obitelj, status, početni skrip, status i dobrim dijelom predvidljivost naše daljnje životne sudbine. E, sad dolazimo do pitanja kojim se također bavite u jednom dijelu knjige, to je pitanje normalnosti. To pitanje normalnosti obuhvaća u stvari možda i nekoliko tema. Jedna jest tema koja se ponekad naziva patokracijom, odnosno pitanjem uspješnosti i uspješnih psihopata. Potom je pitanje uopće može li se normalnost definirati i kako je koja grana medicine, recimo ako pričamo o psihoterapiji ili ne znam, ili nekakvoj drugoj psihologiji socijalnoj, kako se definira uopće normalnost. Što bi to bilo normalnost i kako se u tu nekako, rekao bih, maglu uklapa to pitanje patokracije, zbog čega se uvijek čini da su nekako kako se ide prema vrhu sve nekako više manje, kao da je vlada empatija, više neke pragmatičnosti, pa eto onda neke imaju i takve razmišljanja o uspješnim psihopatima. Kako biste mogli nas osvijetliti s tog puta? Dobro, mislim, normalnost po sebi nije i abnormalnost nije prirodna, nego neprirodna, kulturna, socijalna, društvena kategorija i ne može se definirati kao abnormalnost, primjerice, u drugim granama medicine. To i jest razlog zašto ni psihologija, ni psihijatrija ne može iznutra intrinsički definirati što to normalnost jest, što u jednom društvu jest, u drugome nije, da li je norma normalnosti najprosječna pojedinac koji uvezuje najviše, najtipičniji pojedinac koji uvezuje najviše odlika pojedine zajednice kroz neki statistički presjek, prosjek. Postoji pak jedna odredba pučke psihologije koja je dosta zanimljiva, koje su normalni ljudi zapravo ujednačenih osobina i blage čudi, ljudi koji bi svaka majka rado za zeta. Takvih ljudi zapravo i nema puno. Mi svi se ravnamo po normama, a nismo u tom užem smislu normalni. Što ne znači s time da smo nenormalni. Mi kao struka ne uspijevamo, mi imamo definirano što jest nenormalnost, abnormalnost, jedan katalog psihijatrijskih poremećaja. Ne mogu ni neuroznanosti definirati što čovjek na razini, primjerice, moždanog funkcioniranja, što jest normalni, što nije. Norme pretpostavljaju društvo. One su društvene, one nisu prirodna činjenica. Tako da je možda i najzanimljivije jedan nalaz socijalne psihologije da je riječ o ponutrenju jedne instance. Instance stava po kojoj mi uopće dolazimo u društvu. Tako da nije da prvo postojim, a norme su nasuprot mene, pa ih ja usvajam i onda vidim kako stvari stoje. Nego da bi uopće mi se stvari pokazale stoje li ovako i onako, ja prvotno moram biti normiran. To je to spasonosno otuđenje kroz koje uopće dolazim do sebe, do svog društvenog imena, makar otuđeno. A što to znači onda patokracija i kakve ona ima veze sa uopće definicijom i bilo kom definicijom u tom društvenom normativu?
nema uske, nema izravne. Patokracija je jedan pojam koji me zainteresirao kroz neobičan nalaz poslovnih psihologa američkih koji su tvrdili da među vrhovima korporacija Sjedinjenih Država je duplo veći, značajno veći broj osoba sa psihopatskim crtama nego među ostalim pučanstvom. Pa su postavili pitanje kako su ti ljudi se uspjeli tako visoko. Odnosno, oni moraju imati ne određene druge osobine, nego njihove manje sretna subraća koji su na dnu društva o kojima čitamo u crnim kronikama, koji razbijaju kafane, nasilni su. Ovi imaju određene crte uspješnosti. Naravno, ne vole da ih se baš tako naziva. Ne vole da ih se tako prepoznaje. Oni bi rađe da ih se prepozna u okviru svog idealiziranog lika i dijela. Pa se proučavalo, kažem, kako ti ljudi, njih nema puno, ali su sa svojim toksičnim potencijalom, imaju eksponencijalnu moć vladanja nad velikim brojem ljudom i velikim brojem osoba i dosta lako se ugnjezde na vrhove piramida institucija, političke moći i ekonomske moći. I onda mogu zaustaviti cijelo društvo i nametnuti patokratsku vladavinu. Onda se čak pita kako to da većina ljudi to vidi, a nemoćna jest. Vidi, a ne poduzima njih, ne detektira ih, dok se oni uspinju. Doduše, oni su vrlo skriveni. Oni imaju masku iza koje se skrivaju, imaju korisnu mrežu pijuna, iskoristivih idiota koji zapravo rade stvari i imaju zaštitu sebi nadređenih ljudima koji se uvlače, zaštitu od onih koji vide kroz njihovu masku, a kasnije kad se uspnu i te će poslije odbaciti. A gonjeni su iznutra jednim oblikom emotivnog života koje normalna osoba prerasta emocijama poput veličajnosti, grandioznosti, zavisti, taštine, potrebe da im se dive. To su infantilna osjećanja koje osoba kad raste normalno prerasta ih, više ih ne osjeća. Nažalost, jedan broj ljudi zadržava kognitivne kapacitete i socijalnu prodornost i lukavost, a velim zadržava tu emotivnu infantilnost. Njima je lakše nego ljudima koji nemaju to osobine. Lakše ih se penjati. Stvari su jednostavnije. Ne opterećuje ih savjest, ne opterećuje ih moral. Moralno je amoralno, pravila su tu da se krše, logično može biti paralogično i onda iracionalno i vladavinu amoralnosti zapravo prodavaju nekim drugim novim moralom ili tržišnom logikom, kažem, ono što je problem patokracije, zašto ne mogu biti dugoročne i uspješne vladavine, je zbog toga jer ipak oni se ne okružuju se sposobnim ljudima, nego više podobnim i poslušnim. Premali broj ljudi drži sistem u tehničkom smislu njegove funkcionalnosti, sistem propada, razina patokracije se spušta od vrha prema dnu, ima čak upliva na obiteljski život. Cijelo jedno društvo je zaleđeno, stoji u vremenu, institucije se urušavaju, odnosi se kvare, ljudi ne mogu spriječiti da sebi budu na neki način neljudi i čak određeno tu se pojavlja suluda ideja da samo tu vrstu urušenog društva može održavati ista ta patokracija, pa čak po cijenu totalitarne vladavine, dok se na kraju sve ne uruši i dok normalni ljudi ne progledaju i sruše te ljude. Nažalost, tu prođe po 2-3 generacije ljudskih života. Nažalost, povijest ima potencijal linearnog napretka, a ona ide uvijek dva koraka naprijed, jedan natrag. Taj jedan natrag je često zbog ovih razloga patokracije. Čak i, kažem, i poljski psiholog koji je izučavao te fenomene, bio je spriječen u izučavanju, nekoliko puta bio hapšen, iste ti radovi su bili zabranjivani. Kakav je odnos, evo da se posvetimo i toj temi, s obzirom da je ona jedna od možda temeljnih pitanja čovječanstva, dakle, pitanje odnosa mozga i svijesti. U prošlosti se možda govorilo, kao što ste rekli, možda nekad paralela duša, tijelo se može naći u današnjem razmišljanju mozak, svijest i u kojoj mjeri može ili ne može, to je također pitanje. Dakle, kako ta neurokemijska aktivnost mozga ima veze sa sviješću i uopće čime se zapravo bave psihologija, pa čime se bave psihijatrija u tom kontekstu razumijevanja mozga i svijesti njihovog odnosa? Dobro, mislim, to je jedna stara rasprava koja se vuče stoljećima. Ona je rebrandirana, prepakiravana. To je rasprava
tijelo, duša, pa onda je poslije prepakirana ovoga psihičko, tjelesno, pa sad je zapravo onda je ovoga prepakirana u dimenziju ovoga svijesti psihičkog moždanog. I sad je najnovija inačica te rasprave u okviru neuroznanosti, u okviru neurokognitivne znanosti, u okviru filozofije uma, neurofilozofije, prepakirana u dilemu mozak-um. Zapravo, um je jedan nespretno skovan pojam, ali ga treba poštovati, kojem su ti autori htjeli ovu introspektivnu kapacitet ljudskog uma, o kojoj ja pričam, kako bi rekao, koji je nama očevidan da mi jesmo naša svijest, maknuti, jer on nije podložan objektivno znanstvenom pretraživanju, pa zato to zovu umom. Znači, kad se mozak stavi u funkciju, onda se proizvodi um. Um je, kad se stisne tu majoneze, izlazi majoneza, um je ono što izlazi iz mozga. I sad oni pokušavaju ići u ovu jednu staru raspravu koja stoljećima je dominirala, dosta neuspješno u smislu, oni idu s onim razumljivim tezama da ništa što je neurofizičko, ako se promijeni, mora imati promjene u mentalnom. Sve promjene u mentalnom moraju korijeniti u promjene u fizičkom, u neurofizičkom. Ono što je problem kod tih rasprava, očevidno bogatstvo života, teksture života, oni kroz vulgarni fizikalizam i materializam pregaze. I onda zapravo to, ono što oni dobiju od ljudskog iskustva je jedno Frankenstein, nakaradno iskustvo, bogatstvo života ne mogu dobiti. Riješili su problem tako da su ga pregazili i pretrčali. I sad je tu taj problem. Mislim, zagonetka mozga je velika zagonetka i mozak je sigurno najkompliciraniji organ u poznatom ovoga svemiru. Ali sigurno da je, mi možemo pretpostaviti da ćemo jednog dana riješiti sva pitanja funkcioniranja mozga. Možda nećemo ni jedno pitanje svijesti otvoriti kroz to pitanje. Tako da pitanje suštine svijesti je najsloženije pitanje. Ono je, ja u šali kažem, čak kompleksnije od pitanje imali ovoga pitanje, pitanja Boga, jer Bogu mi znamo što šta, sve njegove razne atribute, samo nismo sigurni imali ga ili nema. Za svijest smo više nego sigurni da je ima, samo ne znamo što je, čemu je, kako nastaje, na što je oslovljena i koja je evolucijska svrha. Evo bih rekao, meni se učinilo u tim prepakiravanjama da oni neće dobiti ono što su htjeli i za sada ne uspijevaju. Za sada, usprkos velikim najavama da je zagonetka mozga riješena, odgovorni neuroznanstvenici ipak u sve većoj mjeri, oni koji najviše znaju, znaju koliko ne znaju i dubine neznanja im se šire, kako bi rekao. Znaju koliko je puzla velika, koji komadići nedostaju. Jedan broj neuroznanstvenika drži da je taj problem načelno nerješiv, da to nije pitanje kada, a oni koji se nadaju rješenju, shvaćaju da je rješenje desetljećima ovoga daleko od nas, tako da ćemo još dugo morati raditi i postojati u okviru ovih starih razumijevanja. Određenu svježinu tom problemu daje jedan način razmišljanja koji shvaća mozak kao posebnu vrstu organa. Čovjek se svakako, mozak nije jednostavni organ kao mokrašni mjehur koji može raditi izoliran i pa se mjehur stisne i mjehur se prazni. Nerođeno dijete ima miče s globovima, rukama. Mozak ne radi. Mozak naprosto ne radi. Šta on radi, mi ne znamo. On ne radi, on se aktivira tek kad dobi i van moždane poticaje. Mozak ne funkcionira dok ne bude u ljudskoj zajednici, dok ne progovori u interakciji govornoj u ljudskoj zajednici. Njemu to treba kao intrauterini milje i dok nije utjelovljen u tijelu, u ljudskom tijelu s ljudima. Tu taj organ fali i kroz činjenicu da mozak ima svoju kompleksnost, ali ne tako veliko kako bi mi mislili. Ne tako veliku. Tu je riječ o neurobiokemijskoj materiji. Znači, kemijskim atomima, bioživim atomima koji grade živa tkiva i neuro, koji su neuralnim tkivima. To je riječ o jednom dosta ograničenom broju kemijskih elemenata. Ti kemijski elementi su slova jedne abecede. Oni kad se zbroje, formiraju riječi. Riječi formiraju rečenice koje su kompleksne. Ali tko je takve priče? Ali te rečenice su puno jednostavnije od onog što mi kažemo kad se on upali, da bi te rečenice mogli proizvesti. Portugalski, hrvatski jezik, njemi, sve povijesne jezike, takve složenosti iz tako male baze.
U tom smislu, čini mi se spasonosna hipoteza o mozgu sa proširenim bioekstenzijima. Da je to jedini organ koji da bi radio, potrebno mu je ljudska zajednica, simbolička struktura jezika i prisustvo drugih. I da samo u tom miljeu podređeni neuromodularni genetski programi se aktiviraju. I to, mislim, sami od sebe, kako bi rekao, čovjek ima prirođen potencijal univerzalnog jezika koji se onda aktivira kroz pojedini jezik, ili hrvatski u hrvatskom, ili portugal u portugalskom. Ima prirođeni potencijal inteligencije da shvaća dijete, pokaži mu dva trokuta, ono će samo naći treći, kako bi rekao, određene aktivnosti koje nisu rezultat socijalnog učenja. Jer mi kao naša djeca odrastaju u miljeu koji je jako insuficijentan. Ako bi naša djeca znala samo što smo ih mi naučili, bilo bi zlo i naopako. Na sreću, oni, te su unutarnje intuicije tako brze da kažemo da su one prirođene, samo se aktiviraju izvanske poticaje, da oni bolje razumiju sintaksu i strukturu matičnog hrvatskog jezika, a nje opće nisu ni svijesti. Vrlo brzo proizvode kompleksne rečenice. Čak se čini jedan moment da postoji i programi moralnog usavršavanja prirođenih, da su ljudi po naravi teže dobruju dobrosti. Kad bi dobrota naše djece ovisila o inputima naših pedagoških napora, svijet bi bio gori, oni bi bili gori ljudi. Oni po sebi doživljavaju jedan sklad čineći dobro i žrtvujući se ovoga za dobro. I to je na neki način spasonosno u svoj toj kombinaciji. Ali s takvim razumijevanjem možemo dobiti jednu širu platformu da bi razumijeli mozak kao organ. Odnosno, onda možemo reći da i mentalno može izazivati mentalno. Pa evo, u jednoj možda se neki stari gledatelji sjećaju davnih dana kada je Karl Pribram u jednom od intervjua koje smo snimili na nekoj konferenciji objašnjavao problem slikovito na primjeru klavira. Rekao, eto, neuroznanost se bavi klavirom u smislu koju tipku stisneš, koja žica će se zatitrat i kako će nastati koji ton. Ali se nikad ne bavi temom tko stvara muziku i tko zapravo svira na tom klaviru. I ta njegova nekakva metafora je zapravo dosta dobro osličila cijelu problematiku potrage za tim fantomskim ja. I na kraju krajeva činjenica da se mozak kroz inpute oblikuje, kroz neuroplastiku, cijeli život se može utjecati, nameće pitanje zapravo je li um doista u mozgu. Neki su čak pokušavali recimo to osličiti kao da je recimo možda mozak nego sučelje za um i tako dalje. No, na stranu sad sa... Po ovoj tumačenju koje meni najbliže, um je tu vani, kao i mi, u smislu, ako sam recimo ja potrčao, onda ne treba gledati neku razinu serotonina, adrenalina u meni, onda treba najbolje me pitati zašto trčim, pa bi vam ja rekao da zato da stignem na tramvaj. I da je to najtočnije objašnjenje. Naravno da moje trčanje u tramvaj prati određena smjena neurobiokemije, kao bilo koji moj pokret, ali motivacija i uzročnost je tramvaj, a ne serotonin. On prati sve. Evo, u nekim knjigama, s obzirom da ta tema otvara pitanje doživljaja i da živimo u to vrijeme kada se tehnologija upleće zapravo u život i nekako se brišu granice između fizičkog, biološkog, digitalnog i slično. Kako se danas zapravo u tom svijetu sve to reflektira upravo na pitanje kojim se i vi bavite, pitanje tog koji živi i što bi to bio život u kontekstu tehnologije i ne samo tehnologije, nego načina kako ona mijenja i ekonomiju i razmišljanju ljudima kao nekakvim možda resursima. I općenito, zbog čega ste recimo skovali te izraze da smo mi posljednji ljudi koji postoje s tehnohumanoidima. Zvuči kao iz nekog Mebiusovog stripa, ali u stvari, kad bolje razmisliš, nisu ti stripovi zapravo neke stvari. Nisu, dobro, posljednji termin pojam posljednjih ljudi, naravno, i da kako je domislio Nietzsche zapravo i govorio i najavio ljude koji će doći, to je mi posljednji fragmentirani, emancipirani, salonski i onda građani i onda on opisivo tu vrstu ljudi. Sad je posredi smjena ljudstva u korist ovih tehnohumanoida, sasvim drugačije osobe koje na drugi način doživljavaju, mjere sebe. Nisu oni do kraja ni proučeni, koji dosta žive u virtualnoj, tehničkoj, kompjuterskoj inteligenciji, pa stvaraju i neke formate, nutrine koje bi mogli zvati tehnoselfom.
virtualni selfom. Jer ipak ako je neko 8 sati u subjektnosti svog avatara, to njemu nije svejedno. To ne može ne imati upliva na njegovu narav, emocije, doživljaje, htjenja, želje, sanjarije. To jesu ovaj novi momenti koje mi još nismo domislili, a oni se zapravo dešavaju u tom velikom planetarnom dešavanju svjetske tehnike gdje je čovjek zastario, on je prošao, više nije, kako bih rekao, ni in, ni in charge. Pogon upravlja njim, a ne on pogonom. On opslužuje pogon, on ne može reći ni da, ni ne. On je inferiorniji pogonu, ne može se više ni zaustaviti ovaj proces planetarne tehnike i u njega su uhvaćeni i čovjek i sva druga živa bića i neživa priroda kroz ekologiju je na taj način preparirana. I pitanje je da li ova zemlja više na kojoj mi postojimo, a utoliko je pitanje jesmo li onda mi ljudi ili ti transhumana, homo kiborzi, posthumana bića, jer ta tehnologija zapravo mi nisu sad, nije tehnologija dio ljudskih aktivnosti, nego obratno, ljudske aktivnosti su dio tehnologije. Mi smo tu nemoćni na to, one su nas nadigrale. Naravno, da u okviru toga mi imamo i svoja želje i svoja htjenja. Ona su nebitna sa aspekta zbiljskog subjekta povijesti. To je ta tehnološka znanost ili znanstvena tehnika koja jedino ide naprijed. Eto, jedan moj prijatelj koji se bavi poljoprivredom rekao je, evo ja šta posadim u zemlju, dobro raste, rekao bih da ne stoji ona stara izreka kakvu ćemo zemlju ostaviti svojim naraštajima, nego kakvu ćemo naraštaj ostaviti zemlji, s obzirom na ovu transformaciju koja dovodi, kako neki već pričaju i vi u knjizi, o nekakvoj vrsti zastarjelosti čovjeka i slično. No, kada se počne čovjek tu gubiti, odjednom ima ipak izlaz, skoro na svakom uglu, on se zove self-help. Što zapravo na nekoj ovako drugoj razini promatranja taj model self-helpa jest, što on zapravo nije, što si utvara da jest, kako je on mjesto našao u današnjem društvu i kakav je, mogu tako slobodno reći, surogat u stvari ponudio i čega? Pa self ima jednu pseudoreligioznu nišu, to je crkva u kojoj se mi danas Bogu molimo, kako bi rekao, okvirni jedan svjetonazor, nešto što bi se reklo nutrina, način na koji se suvremeni čovjek obraća svoju nutrini, ono što se on zamišlja da njegova nutrina jest. Self-help trendovi traju od 80. godina na ovamo. Oni zapravo, naravno da oni pojednostavljuju teksturu života i bogatstvo ljudske egzistencije, pa i njegovu patnju, a obećavaju glazbu za svačije uši, kako bih rekao. U jednom smislu, narativi tih pripovijesti otprilike nekako vulgariziraju svijet i pokušavaju ga svesti na jednu do dvije fore, a tkanje života se opire takvom radikalnim pojednostavljenjima. I obično su ti narativi dosta sebični i oni nekako zvuče sljedeće da sve oko mene, moje obitelj, roditelji, društvo, sve je to izopačeno i radi protiv moje navodne autentičnosti. Moja autentičnost je kap istine u moru zla svijeta. Ja moram raditi na nju i zagovarati sebično koristoljublje. Čak self-help literatura zlorabi i ljudska prava, ljudska prava u korist iživljavanja vlastite sebične vlastokoristi. Tako da self-help literaturi pomažu onima kojima neka pomoć ne treba i oni koji su i možda i najgori među nama, kako bi rekao. Oni se kroz to cijele svoje rane, liječe svoje ovoga rane i dobivaju snagu za buduće predatorske pohode. Self-help literatura nudi falsifikate života, oni neko vrijeme drže vodu. Self-help literatura jeste za jadna i za jadnike. Nije cilj self-help literature da pomogne, nego da se proda. Self-help literatura se bazira na nekoliko osnovnih postulata koju ilustrira neka od tih knjiga, a svako od njih je knjiga koja će vam promijeniti život, samo ako dovoljno dugo budete prakticirali. To je povijesno jedna od najvulgarnijih varijanti pučke vulgarne samospoznaje koja više truje ljude nego i na drugi način pomaže. Koja je to ta navodna autentičnost? Kako se zamišlja ta navodna autentičnost?
Što bi bila autentičnost iz perspektive tako, evo, tih prečica o kojima ste govorili kroz self-help? Navodna autentičnost je zapravo kao neka ovoga jagoda na šlagu emancipirane osobe suvremenog neoliberalnog kapitalizma, koja zapravo svim svojim akvizicijama želi pridodat određene osobine koje se zovu mentalnim zdravljem. Znači, ovaj, unutarnje zadovoljstvo sobom, rad na sebi, socijalnu iskomuniciranost, dominaciju pozitivnih raspoloženja, kontinuirani osjećaj sreće i oko toga su onda zabavljeni cijela buljumenta New Age gurua, psihostručnjaka, wellness, well-being trenera, koji pojačavaju tu sugestiju da je dobro i važno osjećati se dobro. Nije bitno jesmo li dobri, jer svijet dobar, jesmo dobri u djelima. Bitno se mi dobro osjećamo. To jahanje po sreći kao, i pozitivnim emocijama po sebi djeluje kao poruka da onda možemo svi piti i drogirati se. A kako bi po vama trebala biti ta poruka? Ako nije da se trebamo osjećati dobro, biti sretni i slično. Ne moramo biti sretni, moramo biti kakav svijet jest, kako bi rekao. Ako ga pravilno vidimo, pravilno ga osjećamo, onda mi osjećamo svu njegovu tjeskobu, nepravilnost, drhtanje, nesreću, a i sreću, kako bi rekao. Pa da bi popravili raspoloženja i emocije, popravimo svijet. Pa koliko je svijet bolji, toliko smo i mi bolji. Mi smo toliko slučajni jedno s drugom. Nema čovjeka bez svijeta, nema svijeta bez čovjeka. Zašto bi te emocije loših raspoloženja bili falsifikati? To su stvarne emocije, ja bih rekao. Amputirajmo si njih od sebe, amputirat ćemo si sebe od sebe. Bićemo možda sretni po cijenu da budemo jedna okljaštrena, deficitarna bića, bez punine ljudskog iskustva. Nećemo moći biti ljudi u pravom i dubokom smislu riječi. To je ova priča sreća versus smisao. Drugim rečima, sreća je pokazatelj smisla, ali sreća nije cilj. Dotaknut ćemo se na kraju priče o prijateljima, koji su nekako zaboravljena kategorija, ali možda najbolje od svih psihoterapeuta. Ako mogu biti malo, kako bi rekao, zločest prema ljudima koji ganjaju životnu, doživotnu sreću. Znate, i to je, recimo, ljudi vrlo lako prihvate da su depresivni poremećaj, kažu, endogeni, neurobiokemijski, višak ili manjak. Ali ne daju zapravo reći da je sreća endogena isto tako, da ima značajan broj nesretnih, ali ja vrlo mali broj sretnih. I da sad ti možeš dubiti na glavi, pa neće biti ni nesretan ni sretan. Može se falsificirati ka ovom ili onom smjeru, neće ti pomoć. A sretni ljudi su naprosto sretni. Sretni su sa sretnom naravi. Dobili su, kao što su ovi depresivni nesretnici ojađeni, dobili lošiju, ovi su stjecajem okolnosti dobili bolju srećku pri rođenju kad se dijelila narav. Oni su osuđeni na sreću. Pravili se, ne pravili se. A polaznici raznih tečaja rada na sebi, radili i ne radili, bit će kakvi će biti. Njihova narav će na kraju pobjediti, a falsifikati i kratkotrajna stana sreće samo će ih onda još dublje će ih osvetiti narednim strmopriđavanjem u dublji ponor nesreće. Također, zanimljivo je što danas dio te priče jest u stvari neka vrsta opsjednutosti zdravljem. I tako, medicina više nije ona koja liječi, nego koja predviđa, koja se unaprijed aktivira. Postoje kultovi vječne mladosti, postoji također i moment socijalne kontrole kroz javno zdravstvo koje također se mogu vidjeti. I u svemu nekakva ideologija zdravlja. E sad, što bi to zapravo bilo zdravlje i zbog čega ta obsesija zdravljem, kakve veze zapravo ima sa smrću? Naravno, ne treba posebno naglašavati da je smrt jedna tabuizirana tema na zapadnom društvu, o njoj se jednostavno ne priča. Ali na koji način se ta kategorija zdravlja, da tako kažemo, izdeformirala? Pa medicina je u svojoj povijesti identitet svoj stvarala na liječenju bolesti, ne na stvaranju zdravlja. E sad, promjenom igranke, odnosno Svjetska zdravstvena organizacija mijenja u čuvenu definiciju iza Rusijskog rata da zdravlje nije samo odsustvo bolesti, nego prisustvo materijalnog, psihološkog, socijalnog blagostanja, pa toko zemlja Dembelija, kako čovjek će biti što nikad nije bio, s jednim nerealnim očekivanjem pumpa zapadno ljudstvo koje unesrećuje ih time, jer obećaje da će čaša biti na pola, da će biti skroz puna, pa onda čovjek ne može ni uživati u razini vode koja jest u čaši. A onda se mijenja i medicinu, tako da medicina više ne liječi bolesti, ona je anticipirana
Ona je anticipatorna, ona se više ne bavi bolestima nego preznacima bolesti, ona je protektivna, tako da uključuje u sebe cijelu jednu hipohondrijsku masu zdravog ljudstva. Pa nije zdrav koji nije bolestan. Zdrav je onaj samo koji je super zdrav i koji pomno održava svoj organizam kao savršeni biostroj u kojem stoluje neurobiokemijski kompjuter, ako bih rekao, koji isto treba održavati. Kao što se ovo izdržava izglađivanjem i zdravom prehranom, tak su zamislili da je za mozak kao neurobiokompjuter dobro da rješava križaljke. Ja ne znam ko bi luđeg čovjeka vidio, nego to koji se ponaša po tim javnozdravstvenim napucima, koji su zapravo suvremena metafizika. Rekao, ljudi s temeljom živote rukovode prema promidžbenim porukama i prema javnozdravstvenim napucima. Oni se odušeno ne želi rabiti tako jake pojmove kakve su imali stari, smisao života, spas duše, nema više ni duše, ni spasa, nego patnja, ali nego samo u tom smislu kvaliteta života. To su mekani pojmovi. A zapravo kvaliteta života je njegova kvantiteta. Što duže je bolje. Kraće, a sadržajno je lošije nego dugo i isprazno. Rekao, tako da je dobro živio ono je samo koje je dugo živio i to je navodno kvaliteti i kvantiteti dugovječnosti priloži kvaliteta tek u poznim godinama, što isto nikom nije baš jasno. Starost je koje izbjegne dobre prošao, a koje doživi teška i gadna. Kako bih rekao, god mi pričali o drugačije i poetizirali taj doživljaj. Tako da se ljudi su odlučili da nisu smrtni po sebi, nego da su smrtni po bolesti. Pa ako izliče bolest, ne mora ni umret. Pa mi smo sada dugo, ako ikada umremo. Mi smo sada dugovječni, a bit ćemo uskoro vječni. To je intimno nadvjerovanje suvremenog ljudstva koji zapravo vježbanjem i svjetonazorom anorektičkih vegana poništavaju trajanje i nastoje rastegnut i pitanje smisla ovoga pretvaraju u pitanje dugovječnosti života. Iza toga se vidi čovječanstvu nikad primjeren tako naglašen strah od smrti. Čak i civilizacijske skupine koje mi zovemo primitivnima, politički nekorektno, nisu se boli toliko smrti kao mi prosvjećeni, kako bi rekao. U svim tim strahovima postoji, nažalost, strah od smrti, svi strahovi korijene u velikom strahu, to je strah od smrti i dok onda ne živi više čovjek, nego živi strah i ne živi život. I u tom smislu imali života prije smrti? Nema. Nema. Taj čovjek je umro prije smrti. Koliko god dugovječno vječan bio, onda je smrt vječna. To su onda, znači, ljudi koji sve što je smislenost životnih postupaka proizlazi iz činjenice da oni koriste ili ne štete zdravlju, kako bih rekao, a ne po svojoj unutarnjoj vrlini ili nekoj kvaliteti. I to je jedna od slijepih ulica života koji živimo i života koje nam je dosuđen. I tu izostaje taj hrabrost bivstovanja. Možda neke stvari koje ja recimo izlažem ne proizlaze iz neke promućurnosti, moje pronisljivosti, načitanosti, izobraženosti, nego iz hrabrosti. Za neke aspekte mudrost ovdje je potrebna prosto hrabrost. Da pogledaš i u crne zureće oči smrti koje ti ništa ne govore. I da nadvratiš pogled, da je prihvatiš i da ucjelinjuje svoj život kroz tu točku. Od točke početka, od smrti. Onda dobiva svoju dubinu i svoju pravu perspektivu. Naravno, suvremene ovih transhumanistički trendovi običavaju nekakvu besmrtnost u klaudu. Vama bi se sigurno onda dopao onaj stari vic kada mali vic se pita djede koliko imaš godina, on kaže 105, pa kako? Pa eto, nikad nisam jeo meso, pio, pušio, lovio žene, ništa, evo slavim 103. rođendan. A pita ga unuk, a djede šta se tu ima za slaviti? To je malo na tragu te priče. Da, nekad je teško reći. U vicima je nekad sve sažeto. Eto, negdje prema kraju priče, ta zapravo cijela ideologija zdravlja i gdje zdravim se ideologijama prosvjećuje nezdrave, možemo sad to ostaviti malo iza sebe i dotaknuli ste jednu temu koja je tako svakodnevno obična, možda kao uopće nije važna, ali zapravo suvremeno društvo svojim ustrojem i to mijenja. Dakle, riječ je o rehabilitaciji jedne institucije koja se zove prijateljstvo. U čemu se krije značaj? Vratite joj malo smisao, razlog, zbog čega se među ovim svim teškim izrazima kao što su to pseudoljudi, kao što su to zapravo celebrity koji su poznati samo po svojoj poznatosti i cijeli taj zapravo napućenost medijska svakakvim identitetima, gdje se tu odjednom pojavljuje prijateljstvo kao pomalo zaboravljeno, ali još uvijek i živuće? Pa ja imam
dva poglada mala o postojanju drugog, gdje mi je drugi, prvi i opće taj moment kako mi živimo naš intersubjektivitet. E, tu je jedan mali esejčić stao u rehabilitaciji prijateljstva, promišljajući ljudske odnose. Učinilo mi se da je najslobodniji, najljudski odnos koji čovjek može uspostaviti do čovjeka je prijateljski odnos. Postoje druge odnose koji su možda favorizirani u okviru aktualnog momenta zapadne civilizacije, a oni su bitno inferiorni kao roditeljski odnos, supružnički odnos, odnos bivanja djetetom, imanja djece. Ti su odnosi inferiorni iz toga jer su biološki determinirani, biološki su uniženi, oni su ipak vezani uz toga ko je iz čijeg legla, kako bih rekao, nešto je, nije moj mali, ne volim ga što je dobar, nego što je moj, kako bih rekao. On nema intrinzičnosti kvalitete, to čak i neki obiteljski nepotizam tu skriven koji izvor zla budućih do našeg koncepta od 200 tih obitelji sa tom genezom nepotizma. Čini mi se, pa čak, a tu se pojavljuju prijatelji kao prvi slobodni ljudi koje mi u pravilu kasnom djetinjstvu rano mada nešto srećemo. Prvi slobodni odnosi koje uspostavljamo. Do sad smo imali unutar obiteljske odnose. I unutar obiteljske odnose su socijalno programirani, postoje socijalno očekivanja. Što znači biti nečiji sin? Što znači nekom biti roditelj? Što znači biti učenik u školi? Što znači biti supružnik? Puno ljudi ne bi bili zaljubljeni, nisu čuli za ljubav. To je jedno, emocija koja je socijalna, koja se uči socijalno se i programira se. E pa sad koji je prostor prijateljstva? Je slobodno generirajući prostor. Taj moment kad sretneš čovjeka ničim svoje ptice jata, gdje formirati jedan slobodan, kreativni odnos koji nema kraja, koji ničem ne služi zapravo. Ne može, mislim, tu je taj moment, društva su zamisliva bez prijatelja. Društva mogu savršeno funkcionirati. Oni trebaju obitelji, oni trebaju poznanstva, ali moguća su i društva bez ijednog, bez fenomena prijateljstva. To sigurno nisu ni sretna, ni slobodna društva, jer u toj dimenziji prijateljstva mi nikad ne znamo koliko ćemo daleko jedan s drugim ići, kako bi rekao, koliko vrijede ti zavjeti, šta ćemo mi sad raditi, hoće li to cijeli život trajati. U svim drugim odnosima, pa i u ljubavnom, odmah čovjek misli, jel se mora ženiti, ne mora ženiti, s određenim socijalnim očekivanjima koje se jutro poslije već pojavljuju. Ovdje kod prijateljstva zavjeti su veliki, posvećenost je velika i čovjek voli prijatelja više nego sebe samog. To nije prijatelj, i u onom smislu, ako će svijet ikad biti idealna komunikacijska zajednica, ako će ljudi ikad biti braća, to neće biti braća. To će biti, to znači će ljudi biti onda prijatelji. Braća si to nisu. Da, kao što reći, ja moj prijatelj, takvu optimističnu misl, svi će ljudi biti braći, može samo reći neko ko nema braću. Oni su najčešće. Da, misle se, onda tu ljudi misle ne na braću, nego na prijatelje, pa mi se čini taj odnos, ogledni odnos čovjeka do čovjeka. Vi ste psihijatar, mogli bi vam prijatelji čak otiti posao. Napisali ste zapravo da su psihoterapeuti skupi prijatelji, a da su prijatelji zapravo pravi psihoterapeuti. Što se danas događa s prijateljstvom i kako se zapravo odnos prijateljstva mijenja tijekom godina kako čovjek stari? Spominjali ste mlade dane, ljudi se druže, kasnije su i neke druge kategorije, ograničavajuće vrijeme, posao i tako dalje. Kako, što se zbija s prijateljstvom tijekom čovjekovog života? Pa ono ima svoj problem saj u kasnom djetinjstvu, u ranoj mladosti. Pa mi se to čini da se taj dio osujećava ovim sumrevenim, protektivnim roditeljstvom gdje djeca odrastaju u roditeljskim cistama, gdje nisu prepuštena sebi, sama sebi u dokolici vršnjačkoj da se traže, traže i igraju, nego su rukovođena u razne edukativne sadržane, programirana su, pa su i nevidljiva na kraju krajeva. Mi ipak na našim gradovima ne možemo vidjeti ljude mlađe od 14 godina na ulici kako su zajedno u vršnjačkim skupinama. Tako da taj život je... Svi su na slobodnim aktivnostima. Da, taj život je i kontroliranim i slobodnim i naravno preko... Možda i nisu toliko slobodne onda. Nisu nimalo slobodne. Ono što je pitanje nije bitno veći ili manji grad u slobode, nego pitanje je da ti ljudi neće doživjeti element ljudskosti. Prijatelji u kasnijem životu mogu biti samo oni koji su to iskusili u kasnijem, ti stvarno mladen naš. Možeš naučiti kako biti prijatelj. Ko je tad to bio? Ko zna koliko, dokle možeš sa friendom? To je tada je to prijateljeva, od tada to zna, kako bi rekao. Ako mi današnju djecu lišimo tog iskustva, lišili smo ga iskustva ljudskosti. To je vrlo opasan proces i zato oni ne mogu, kažem, razumjeti sebe u dimenzijama kojima su se starije generacije razumijevale, primjerice, ne mogu razumjeti tkivo romana Toma Sawyera, Družbe Pere Kvržice. To su ipak romani koji bi danas
jasno osudili kao zlostavljanje, zanemarivanje djece, dječju delikvenciju, svo to istraživanje svijeta, apsolutno proskribirano danas i ostaju bez srca ljudskosti. I to je opasan proces jer da li će onda mladi ljudi ovoga imati ikad priliku osjetiti vjerodostojno što to znači biti čovjek sa drugim čovjekom. Evo za kraj bi mogli možda doći do nekog zapravo pokušaja namjer ili zaključka, ako to tako nešto postoji, ili još bolje ne zaključka. Znači, kada već pričamo na kraju priče, što bi to bio zapravo zaključak? Što bi to značila mudrost srca ko se tako spominje kao ovako jedna pjesnička metafora? Ovdje zapravo osobni rast postaje u stvari više kapacitet za patnju i življenje života. I sad pitanje što je to autentični život, što je to unutarnje preobrazbe, što bi to zapravo, kako bi stvari onda trebale biti, da tako kažemo, ako bismo recimo razmišljali iz pozicije nadmašivanja ovih, recimo to tako, negativnosti koje ste govorili. Da, da, ove neke stvari koje ste malo pobrali, jesu neke uporišne točke u kojima ja pišem, kao neki egzistencijali, neke osovinske točke kroz koje mi zaokružujemo svoj život, osvješćujemo ga, kroz koje on dobiva svoju pravost. Sigurno da je tu važna i ta očajbačenost, i ta točka smrti prema kojoj se ucrnjujemo, ovaj patnja kroz koju dolazimo, kroz koju se na neki način bistrimo, samoća kroz koju osvještavamo da imamo sebe jer smo sami sobom individualizirani i da niko ne može biti nama umjesto nas i da niko ne može ni misliti ni osjećati i da samo sami stižemo na cilj, da ljudska stvorenja ne mogu načelno napredovati u smislu kako kompjuteri u generacijama to mogu, pa je sedma bolja od pete. Svaki živi čovjek iznova je prvorođenac i kreće ponovo kod da niko nije prije njega živio, on mora sam doći do određenih stvari, mora ih on skusiti da bi to bile njegove stvari, pa je tu ucjelinjuje sebe i dobiva tu vlastitu autentičnost. Kroz koncept mudrosti srca sam htio rehabilitirati emocije. Stjecajem okolnosti filozofskog i znanstvenog razvoja zapadne civilizacije kroz racionalizam odlučeno je nekako da su emocije jedan iracionalni višak. Opažaju objektivnu stvarnost, misao to promišlja i želi istinu, a volja kak ti želi dobro. E sad, afekti, emocija su jedan suvišan višak koji onda se gurne u sferu subjektivnog ili u dimenziju psihopatološkog u lošem ili neke estetike u boljem smislu. Mislu riječi, jer jedan suvišni dio meni se učilo da emocije nisu epistemološki spoznano sekundarne, kako bi rekao, odnosno hoću reći, nisu subjektivne, nego hoću reći, nama je prvo svijet raspoložen, daje nam se u jednom raspoloženju, kako bi rekao, kroz raspoloženje nam otkriva što jest, što nije, kako bi rekao, kroz prvo, i kad mi hoćemo misliti, mislimo na osnovu te intuicije raspoloženja. Osjećaja, mogli bismo reći. Osjećaja, suosjećaja, kako bi rekao. Mi ne možemo jedni do drugi nego da osjećamo. Naši osjećaji su suosjećajni. Ljudske emocije su posebna vrsta spoznanog alata koje nemaju ni drugi, ni druga živa bića. Nemaju ih ni životinje. One nešto osjećaju, se osjećaju, ali osjećaju svjetsko svijeta. Nemaju ni Bog. Bog ima drugčiju vrstu osjećajnosti. Mi ne možemo donijeti, zato za njima treba providnost, jer uopće ne razumijemo zapravo. On nije, znači, njegova osjećajnost nije moja osjećajnost projecirana na Boga. Ona je drugog reda, druge kvaliteta. Ljudska je specifična i bez nje ne možemo biti ljudi. I na kraju krajeva, primjerice, i stavovi autentično se ne mogu nabubavati. Ja bih rekao, ne mogu se po tipu posljednjih izvoda naučiti na pamet ili ne mogu se bez razumijevanja naučiti biti autentičan. Da, znači to nije u tom smislu. U tom smislu i Sotona može naučiti držati misu. Ja bih rekao, oni trebaju biti doživljeni, proživljeni u emociji, u dobroj ugođenosti potvrđeni. Tu je ta mudrost srca, jer čovjek onda zapravo isvaća da iz čistog srca, da emocije imaju svoju mudrost, imaju svoju glupost, imaju svoju plitkost, dubinu i nisu s njima i nisu samo tako nešto što bi mogli gurnuti u sferu subjektivnog. I na kraju krajeva, kad čovjek doseže, ja sam se bavio, ja sam se služio sa mišlju, zbog svoje invalidnosti, kako bih rekao, kad mi se druga sredstva zatvore, onda nemam s čim, pa onda mislim, ali kad se domislim, odbacujem misao, pa neću da me kroz život boli glava, niti je to idealni oblik čovjeka. Kroz misli čovjek doseže mudrost srca i dobru unutarnju ugođenost.
iz koje nema pada. I onda, tako rekući, neposredno neposredno se stvari otvaraju bez promišljanja. Između njega i pravog života nestane ni misao koliko su si blizu. Zato jer ima mudro srca. To bi bio neka vrsta, recimo, krajnje sinteze stupnja. Kad ne treba ne reflektirano, čovjek postoji naprosto autentičnost. Roberte, hvala vam na brzini sadržajnosti i do neke sljedeće knjige koje će sigurno biti. Doviđenja. Eto, hvala i vama na pažnji. Postoji nekakva predodžba da živimo u racionalnom svijetu i donosimo racionalne odluke, mada je malo toga u njemu, a i u nama zapravo doista racionalno. No, iracionalnost obično bude prerušena u razne logička opravdanja. Emocije su samo neki navodno nefunkcionalni ukrasi naše psihe, kontaminiraju um, zamagljuju prosudbu. Emotivni život je nekakva vrsta lošeg ponašanja u lošem smislu, introspektivan, primitivan, iluzoran, nepotreban, no eto, na kraju ipak stvarnost ne opažamo samo razumom i opažanjem. Zapravo, kao što je rečeno, prvo što doživljavamo su osjećaji, pa je taj naš efekt potom onda procjenjuje se kroz um kakav je taj svijet u kom živimo. Koliko daleko se tako može stići, e pa to svatko ima priliku sam procijeniti. Ta se prilika zove život. A za ovu priliku još samo laku noć.